Zašto društveni atelje? Zato što nam zbog vremena u kojem živimo treba mjesto suradnje, razmjene, razgovora, prevazilaženja jazova, izgradnje mostova između različitosti, između različitih društvenih skupina, između različitih sektora. Treba nam zajedničko kreiranje i planiranje. Jer zajednice trebaju ljude, a ljudi trebaju zajednice. U prvih je godinu dana kroz društveni atelje prošlo preko 1600 građana koji su sudjelovali na preko 160 aktivnosti koje su organizirale preko 30 organizacija. No to su samo brojke, a suština društvenog ateljeja se krije u osobnim pričama koje stoje iza svake od tih brojki. Pa poslušajte sada neke od njih kroz naredne videe. Moj prvi dojam i prvi susret sa društvenim ateljeom je bio u vrijeme otvaranja prostorija na novoj lokaciji i sudjelovala sam u živoj knjižnici, jednoj aktivnosti koja me približila ljudima koji imaju interes za suradnjom unutar društvenog ateljeja. Prvi put sam čula za društveni atelje iz glava nekih naših dragih sudionica sa programom mirovnih studija gdje su oni planirali zapravo otvoriti ovakav centar i bili full nabrijani i motivirani da naprave jedno odlično mjesto za Osijek. Moje prvo sjećanje na atelje je moje predavanje koje sam radio prošle godine kod vas i koje se dogodilo na samom početku vašeg djelovanja i tako da mi je zbog toga ostalo u jako lijepom sjećanju. Mi smo upoznali društvene atelje u ožujku 22. godine, kad došli iz Ukrajine zbog rata. I sad ne mislimo naš život bez ovog društvenog prostora. Ja osobno prvi put za društveni atelje čula sam od Nikice i Mirne koji su zajedno sa mnom početkom prošle godine pohađali mirovne studije. Tada je ta ideja bila u zahuktavanju. Prvi put sam koristila prostore društvenog ateljeja zajedno sa drugim organizacijama civilnog društva, The Kolektivom, Brezom, gradom Osijekom, na organizaciji proslave Dašajm festivala za nepalske strane radnike koji žive i rade u gradu Osijeku. Nakon toga, Centar za mir je nastavio koristiti prostore društvenog ateljeja za provedbu različitih radionica i edukacija. Također, vrlo rado i vrlo često sudjelujemo subotama u aktivnostima Social Cluba, mjestu susreta i druženja za raseljene osobe iz Ukrajine. Prva uspomena da je atelje Nikica Mirna, Police Čavlići, sve nekako još u začecima, spremno za novi početak. Prva snažna uspomena koju vežemo uz društveni atelje jest suradnja sa Mirnom i sa Nikicom u organizaciji integracijskog eventa za mlade Nepalce koji žive i rade u Osijeku. Za društveni atelje prvi puta sam čuo kada je društveni atelje bio u fazi radova, zato što sam bio volonter u Kolektivu, a meni društveni atelje znači mjesto susreta, mjesto gdje se stapaju različite kulture, vjere, nacije i različite umjetnosti i različiti profili ljudi koji se stapaju u jednu cjelinu kako bi ovo društvo, ovaj grad učinili boljim. Prvi puta sam za atelje čula u sklopu svog fakulteta koji me poslao da tamo obavim svoju 5-mjesečnu praksu i mogu reći da sam tamo stekla iskustvo za cijeli život. Za atelje me veže živa knjižnica. Atelje mi je pružio lijepo jednu priliku da sudjelujem u tako inovativnom načinu komunikacije društva. Na tome sam im zahvalna. Ideja društvenog ateljeja kuhala se već dugi niz godina provedbom naših aktivnosti usmjerenih na pružanje podrške različitim skupinama u društvu, ali isto tako i njihovim uključivanjem u rad u zajednici, kao i umrežavanjem različitih skupina u Osijeku.
Prilika za zapravo formiranje programa društvenog ateljeja, ali isto tako i za otvaranje prostora u kojem će društveni atelje djelovati, razvila se 2020. godine kroz provedbu projekta Inclusive Community prekogranične suradnje Hrvatska-Srbija. Dragi moj datelje, bio sam na danu tvog rođenja i od prvog trenutka sam znao da si drugačiji. Tvoja otvorenost prema svima te je činila potpuno nekim drugim svijetom. Ovom prilikom ti želim sretan prvi rođendan i nadam se da ćeš nastaviti rasti i da ćeš sve nas oko sebe činiti boljim ljudima. Sretno! Družstvene atelje ima neku toplu atmosferu i they are always ready to help with everything. Ja nisam mogla misliti što drugi ljudi mogu stati takvima bliskima za kratko vrijeme. D-atelje je jedna super priča. U samom centru grada, mjesto sa bezbroj aktivnosti i događanja otvoreno svima. Priču je započela mala, aktivna i posvećena grupa građana koji žele i rade na tome da se svaka osoba osjeća uključena, da bude uključena i može doprinijeti svojoj zajednici. I to nije božićna priča, jer D-atelje radi cijele godine i tako već godinu dana. Mislim da društveni atelje drugačiji čini njegova otvorenost i to da je zapravo ideja i nekakva ambicija da se sadržaji sukreiraju, da to nije mjesto gdje samo dolazite konzumirati sadržaje, nego da zapravo ste pozvani kao građani Osijeka, kao prijatelji Osijeka doći ovdje i raditi nešto svoje. Mislim da je to super stvar i da je to jako važno za ovakav centar. Ono što D-atelje čini posebnim su upravo njegovi zaposlenici koji imaju ogromno srce, koji imaju puno razumijevanja, uvijek su spremni pomoći i nije im problem prenijeti svoje znanje drugima koji su ovdje za svoju lokalnu zajednicu i svoje volontere. Atelje drugčijim od ostalih čini količina ljubaznosti, otvorenosti i iskrenosti kakva se rijetko viđa, a ja sam je upravo doživio kod vas. Pa ono što društveni atelje čini drugačijim je činjenica da su stalno otvoreni. Ja mislim da i spavaju ovdje, znači nemaju neko kruto radno vrijeme. Otvoreni su za sve generacije, otvoreni su za puno inicijativa i aktivnosti koje dolaze od drugih, a ima isto tako i s njihove strane poticaja da se i mi bavimo nečim čime se do sad nismo bavili. To da atelje čini drugačijim, definitivno ljudi, atmosfera, programi i projekti koji se provode. Otvorenjem društvenog ateljeja dobili smo jedan inspirativan prostor, prostor susreta, prostor druženja, prostor u kojem možemo držati i slušati razne edukacije i radionice. Posebna pohvala Social Clubu za raseljene osobe iz Ukrajine. Mislimo također da društveni atelje čine prekrasni ljudi koji su zapravo ključ svake dobre suradnje. Kako je raditi u društvenom ateljeu? Dinamično, zanimljivo i drugačije. Svaki dan nam kroz prostor prolaze različiti ljudi s kojima imamo priliku razmijeniti iskustva i malo bolje ih upoznati, a nadamo se da će sljedećih godina toga biti još i više. Veselimo se svakom susretu s vama. The Collective udruga sa osječkom adresom, prepoznata u nacionalnim i europskim okvirima, dugogodišnji je partner grada Osijeka. Tako i kroz projekt Inclusive Community osmišljen je The Collective, D-atelje, mjesto okupljanja svih naših sugrađana. Zapravo mjesto i aktivnosti usmjerene na osnaživanje i osobni angažman na izgradnji inkluzivne, solidarne i tolerantne zajednice. Za prvi rođendan iskrene čestitke na svemu učinjenom, sa vjerom i nadom da ćemo i u budućnosti društveni atelje gledati kao mjesto okupljanja sa radošću velikog broja naših sugrađana. Za 5 godina vas vidim kao instituciju proširenih vidika, prije svega unutar sebe, koja i dalje širi vidike ljudi u zajednici, ali pod tom zajednicom ne smatram samo Osijek, nego i ostatak naše regije, prije svega Đakovo naravno. U svakom slučaju vidim vas u plusu. Za 5 godina ih vidim kao velike nositelje promjena u lokalnoj zajednici i kao mjesto gdje će se mladi, a i ostale skupine moći okupljati, raditi na svojim vještinama i na svojim znanjima. Vidim družstvene atelje za 5 godina u Ukrajini, u mom gradu Krivoj Rog. Welcome! Nama treba
vaša znanja, vaše iskustvo, vaša pomoć i vaša topla atmosfera. Hvala puno vama za sve. Pa za 5 godina, evo, nadam se da će društveni atelje baš biti ono mjesto u Osijeku gdje će ljudi dolaziti, gdje će tu odmarati uz kavu, razgovarati različite generacije, različitih interesa i gdje će se ono neke nove priče rađati. Kad kažem kavica, vidim ga kao opušteno mjesto, ali mjesto gdje se razgovara o ozbiljnim temama, o tome ono kakav Osijek želimo, kakav grad želimo, kako njime upravljati, kako jedni s drugima nekako bolje živjeti. Gdje vas vidim za 5 godina, budite dalje motivirani, budite kreativni, budite svoji i nastavite stvarati promjene. Ja sam jako ponosna što grad Osijek ima DO atelje, jer to je mjesto gdje se zaista živi, socijalna uključenost, međugeneracijska solidarnost. Vrata su otvorena zaista svakome. Ja sam socijalna radnica, radim u centru Ja kao i ti i naši korisnici su također osobe koje su utkane u njihov život. Jednom tjedno imaju sve grupe podrške i zaista vole tamo odlaziti. I uvijek znamo da u bilo kojem trenutku može se otići tamo, upoznati sa drugim ljudima i pročitati nešto zanimljivo i svakako preporučam DO atelje. Dragi moji društveni ateljevci, želim vam sretan, veliki prvi rođoš. Bravo za ideju, bravo za realizaciju ideje, nastavite tako. Sretan rođendan DO ateljeu. Želim nam da i dalje rastemo i jačamo, da se krugovi solidarnosti, podrške, aktivizma i uključivanja šire i da nas svake godine i svakim danom ima sve više. Čestitam prvi rođendan društvenom ateljeu i želim u budućnosti što više rada, sreće i zadovoljstva i da ostvari sve svoje ciljeve kako bi se mogao dalje širiti. Da ateljeu želim sretan prvi rođendan, još puno uspjeha, pozitive i naravno druženja sa ekipom iz ateljea. Živjeli sretan prvi rođendan. Sretan rođendan društvenom ateljeu. Prvi prohodali ste, nastavite dalje. Evo, toliko od mene. I za kraj, nemojte ovo izrezat, za svaki pravi rođendan treba pošteno nazdraviti. dragi moj društveni atelje, želim ti sretan prvi rođendan i još puno uspješnih i sretnih godina ti želim. Živjeli!